Petar Buljević, utemeljitelj i voditelj kazališta Mali princ, odnedavno je prvi čovjek Omiškog centra za kulturu, inače profesor hrvatskog jezika i književnosti i diplomirani knjižničar, koji je i nagrađen za svoj rad državnom nagradom Ivan Filipović, najvišim državnim priznanjem djelatnicima u prosvjeti. Kako Omiš turistički diše tijekom cijele godine, zahvaljujući klapama, gusarskoj povijesti i svom prirodnom položaju, kulturni dio života vezan je uz promociju dalmatinske klapske pisme, predstave, koncerte, izložbe te oživljavanje manjih udruga koji svojim radom daju nesebičan doprinos kulturnom ozračju gradića na Cetini. Centar za kulturu je nositelj mnogih kulturnih programa koje odnedavno vodi naš sugovornik, koji nam je ukratko predstavio želje, ali i mogućnosti pomoću kojih će Omiš uz predstave, filmske priredbe, zanimljive kulturne događaje i glazbu dodatno ojačati svoju kulturološku poziciju u Dalmaciji. Profesor Buljev, čestitamo na mjesto prvog kulturnjaka grada, da tako kažem, direktor ste Centra za kulturu. Dakle, kultura vam je u prvom planu kada je riječ o gradu Omišu. Je, kultura mi je u prvom planu i moj spektar djelovanja je velik, tako da ću ja spomenuti ono što mislim da je bitno za sada o onome što upravo radim. Kao prvo, najavio bi film dugometražni, film u jednom kadru, što je izrazita posebnost i umijeće, koji se zove Krikovi sirene, mladog redatelja Ivana Perića, gdje glume glumci, velik dio glumaca iz Omiša i iz kazališta, poteklih u kazalištu Mali princ. To je kuriozitet zbog toga što je film, kažem, u jednoj kadru, to je u principu one take, jel? Dakle, kada se kamera upali, ona se ne gasi i napraviti jedan zanimljiv, dobar film koji traje, mislim, 78 minuta i izuzetan poduhvat. Spomenuli ste Malog princa, nekako vam je duboko se utkao u vaše srce, godinama ste vezali uz dječje kazalište. Jest. Mali princ, iako sam naslov sugerira, nije dječje kazalište, ono je kazalište za odrasle koje trenutno broji 70-ak članova. Možemo se pohvaliti da je u našim redovima 4 profesionalna glumca koji su onako misao vodilja i nit vodilja u našem stvaralaštvu. Ono što ćemo prikazati, dakle, u kazalištu za odrasle je antologijsko djelo Luigi Pirandello koje je pri kraju. Dakle, glazba je gotova za tu kazališnu predstavu, gotovo je svjetlo, gotovo je uglavnom cijela kazališna predstava je u završetku i bit će prikazana za jedno mjesec dana. Premijeru ćemo napraviti u gradu Splitu i to ćemo obavijestiti medije, ali kažem da se radi o izuzetnom dijelu, kazališni zahtjevnom dijelu, specifičnoj po svojoj formi i tu smo angažirali uglavnom profesionalni kadar. Što se tiče djece, ja sam pri osnovnoj školi, u suradnji s osnovnoj školom, dugo godina radio na Harlekinima, koji su u okviru, dakle, tog kazališta Mali princ prikazivali svake godine po jednu predstavu. Ove godine ćemo se odlučiti za jedan drugačiji koncept. Dakle, pokušat ćemo osnovati samostalno dječje kazalište, ali svakako ćemo ovaj advent početi sa jednom božićnom predstavom. Kada je riječ o Omišu, ovdje je prisutna turistička biserna ljepota, a kada je riječ o kulturnom Omišu, koliko zapravo postoji publike koja prati kulturu iz dana u dan, tjedan u tjedan, godine u godinu? Ja bi još, postoji naravno u svakom gradu, tako i u gradu Omišu, postoje određeni broj ljudi koji imaju recepciju tih naših sadržaja koji mi produciramo, a ono što ne produciramo pokušavamo dovesti izvana. Preko riječi, poruka kulturnoj publici ovog i šireg područja? Pa pokušavamo probuditi neke stvari koje su se polako uspavale. Da li ćemo u tome uspjeti? Ja vjerujem ono što radim i mislim da ćemo imati sadržajniji, kvalitetniji, značajniji kulturni život u našem gradu i da ćemo na tome konstantno raditi. Jel? Dakle, u samom početku plan je da se ide s izdavaštvom koje je potpuno umrlo, da se ide sa tim dječjim kazalištem, da recimo dijete ne mora ići u lutkarsko kazalište u Split, a i može, ali da te sadržaje ima i ovdje. Znači, želimo razviti, probuditi, osnažiti kulturni život. Prošle godine i prošlih godina smo oživjeli
gradsku glazbu koja je nakon 20 godina nije postojala, sada postoji, djeluje i radi i diše, ja se nadam punim plućima.